Poštovani gledatelji, dobro vam večer, počinje Dnevnik. Jutros u Hrvatsku stiglo prvih 9750 doza cjepiva protiv koronavirusa, koje sutra kreće u distribuciju po županijama. Drugi je dan Božića, vjernici slave blagdan Svetog Stjepana prvomučenika. U općini Ivankovo i ovih blagdana podijeljeni poklon paketi najmlađim žiteljima općine. Po riječima načelnika Marka Miličevića, ove su godine prvenstveno bili usmjereni na obitelji i djecu, no realizirani su i drugi projekti. Braniteljska zadruga Medene ruke, koja je pokrenuta prije 10 godina, proizvodi domaći jestivi suvenir medenjak, i to po starom tajnom receptu. Njihov proizvod poznat je diljem Hrvatske, potražnja je velika, posebice u ovo blagdansko doba. Jutro su u 6 sati u Hrvatsku je stiglo prvih 9750 doza cjepiva protiv koronavirusa, koje sutra kreće u distribuciju po županijama. Prema riječima ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslava Capaka, ovo je najvažniji događaj od početka pandemije. Kako je rečeno, količina cjepiva koja je danas stigla u Hrvatsku je simbolična, a dostavlja se svim zemljama članicama Evropske unije, čime počinju Evropski dani cijepljenja 27., 28. i 29. prosinca. Nakon toga Hrvatskoj će svakoga tjedna stizati nove doze, što se očekuje prema planu cijepljenja. Od sutra kreće cijepljenje najugroženijih skupina stanovništva na čitavom području Republike Hrvatske. Cjepivo će se distribuirati županijskim zavodima koji će organizirati cijepljenje korisnika domova za starije, zdravstvenog osoblja koje radi s COVID cjepivom i djelatnika hitne medicine. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo pozivaju građane da se odazovu cijepljenju u skladu sa sloganom kampanje za cijepljenje Misli na druge, cijepi se. Hrvatska je osigurala 5.905.000 doza cjepiva, a cilj je, kako je proteklih dana najavio i predsjednik vlade Andrej Plenković, da se protiv koronavirusa cijepi minimalno 70% građana. Cjepivo će biti besplatno i građani će se cijepiti na dobrovoljnoj osnovi, a vlada je donijela plan cijepljenja prema kojem će se cijepljenje odvijati istodobno u svim županijama. Do kraja ožujka u Hrvatsku bi trebalo stići 270.000 doza cjepiva. Dolazak cjepiva u Hrvatsku prokomentirao je i jutros predsjednik vlade. Prioritet je zaštita najugroženijih i najizloženijih, starijih i nemoćnih osoba, te radnika u zdravstvenim i socijalnim ustanovama. Dolazak cjepiva ohrabrujuća je poruka i daje nadu u normalizaciju života tijekom 2021. napisao je Andrej Plenković na Twitteru. Nakon što je 21. prosinca Hrvatska bilježila troznamenkasti broj novih slučajeva zaraze koronavirusom 766, nakon čega je ponovno uslijedio porast, danas ponovno troznamenkasti broj koji je pao ispod 500. Hrvatska danas ima 350 novih slučajeva zaraze, te broj aktivnih slučajeva ukupno 11.644, a preminulo je 65 osoba, priopćio je Nacionalni stožer civilne zaštite. No i testirano je puno manje osoba nego proteklih dana, 1651 osoba. Među oboljelima su 2664 pacijenta, 71 na respiratoru. U proteklih 24 sata oporavile su se 2522 osobe.
U Vukovarsko-srijemskoj županiji u proteklih 24 sata 29 je novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminule su dvije osobe. Trenutno su 63 osobe hospitalizirane, dok ih se u samoizolaciji nalazi 1706. Od početka epidemije u županiji oboljelo 7558 osoba, od kojih je 7038 izliječeno, a preminulo je ukupno 149 osoba. Drugi dan Božića vjernici slave blagdan Svetog Stjepana prvomučenika. Sveti Stjepan, prvi kršćanski mučenik, bio je jedan od sedmorice đakona izabranih u počecima crkve, koji je zbog vjere u Krista podnio mučeničku smrt. O Stjepanovu se životu malo zna. Ono što je poznato jeste to da je zbog svog otvorenog propovjedanja Isusovog nauka i pripadništva zajednici kršćanskih učenika oko 36. godine nakon Krista bio osuđen za bogohuljanje. Kazna je bila kamenovanje do smrti. Blagdan Svetog Stjepana dan je i zajedništva šire obitelji vjernika. Prijašnjih godina, odnosno prije pandemije, išlo se u pohode i čestitanje rodbini i prijateljima. U čast prvom kršćanskom đakonu i prvom učeniku za vjeru Svetom Stjepanu u narodu su nastali i mnogi običaji. Primjerice na Stjepanje, Stipanje ili Štefanje u sjeverozapadnim hrvatskim krajevima, što je se čak dan konja ili mazgi, čiji je svetac zaštitnik. Običaj izlaska s konjima na Stjepanovo oživljeni u Županji, zahvaljujući tamošnjim konjogojcima okupljenim oko konjičkog centra KAS. Kao i u brojnim drugim zemljama, i u Hrvatskoj je drugi dan Božića neradni dan. Uz već postojeće naknade za svako novorođeno dijete, pomoć socijalno ugroženim obiteljima te naknade mještanima slabijeg socijalnog statusa, općina Ivankovo može se pohvaliti i mnogobrojnim projektima koje je započela, ali i završila u godini na izmaku. Po riječima načelnika Miličevića, ove su godine prvenstveno bili usmjereni na obitelji i djecu, ali na one nešto starije su mještane. O aktivnostima na području općine s načelnikom smo razgovarali tijekom tradicionalne podjele božićnih paketa djeci s područja općine. Besplatne knjige, bilježnice kao i javni prijevoz za školarce, naknada za redovne studente te besplatna škola plivanja i tenisa za najmlađe. Po riječima načelnika Miličevića, samo su neki od uspješno provedenih projekata općine Ivankovo u 2020. godini. Mi smo ostvarili prihode gotovo 29 milijuna kuna, gdje smo proveli niz projekata i mogu biti iskazano zadovoljstvo da nam, bez obzira na ovu epidemiološku situaciju, projekti nisu nam stali, možda se neko vremenski produžili, ali manje više završili smo sve ono skoro što smo planirali. Težište općine za 2020. godinu, po riječima načelnika Miličevića, bili su obitelj i dakako oni najmlađi, djeca, radi kojih su otvorena i dva potpuno nova i suvremena vrtića na području općine. Danas tamo pohađa 185 naših djece. Vrtić je besplatan za sve polaznike upravo kroz ta financijska sredstva, znači nekih 18.040 kuna godišnje, koliko nas košta jedno dijete u vrtiću. Ostavljam upravo mladim obiteljima kao potpora za poboljšanje životnih uvjeta, što nam je interes i cilj, na taj način mlade pobudimo i da im damo šansu da ovdje ostanu živjeti. A osim djece i mladih obitelji, općina je u 2020. godini mislila i na socijalno ugrožene obitelji starije životne dobi, kojima je kroz projekt Zaželi omogućena adekvatna pomoć u kućanstvu. Kao što znate da smo završili projekat Zaželi prva faza, pokrenuli smo projekat Zaželi druga faza, 2.200.000, 25 naših zaposlenika, brine o 150 obitelji. Načelnika posebno raduje jedan potpuno novi projekt na području općine, a čiju će korist imati upravo mještani treće životne dobi. I ono što me raduje je da smo u suradnji sa Crvenim križom pokrenuli jedan projekat koji smo prošli. Dobili smo 3.900.000 kuna, gdje u siječnju počinje izgradnja i rekonstrukcija objekta za poludnevni boravak naših umirovljenika, što nam je vrlo bitno za sve one koji se osjećaju sami. Evo, mogu jedno vrijeme potrošiti u zajedništvu, u jednom druženju, i to nas evo čini također radosni. A ono što je ove godine mještane učinilo radosnim je otvorenje reciklažnog dvorišta, upogonjenog ove godine, radi kojeg je i općina zelenija i sigurnija za naraštaje koji tek dolaze.
Rezultati su fenomenalni, preko 105 tona komunalnog recikliranog otpada smo prikupili, što znači da je svijest naših građana proradila i da više Ivankovo i sama općina postaje sve čistija. A puno se iz općine uložilo i u infrastrukturu, od cesta do autobusnih stajališta, a nisu, kažu, zanemarili niti društveni život i kulturu. Uzmimo samo da smo ove godine otvorili, ja bih rekao, jedno najmodernije kazalište za naše kazalištarce u Retkovcima, vrijednosti 1.700.000 kuna, gdje je ove godine započela 31. smotra, no međutim zbog ove epidemiološke situacije, nažalost, morala je biti prekinuta. Međutim, to ne umanjuje dalji rad naših kazalištaraca i mislim da se ovdje razvija jedan pozitivan duh. Pozitivan duh odrazio se i u vidu tradicionalnih poklon paketa, koje su iz općine pripremili za 700 djece koji im je prigodno u oči Božića uručio, a tko drugi nego djed Božićnjak. Mislim da je ovo najkvalitetnije, najbolje i najljepše ono što smo mogli činiti za najmlađe, evo da ih roditelji malo izvedu, ipak je lijepo vrijeme i da oni osjete tu radost Božića s ove druge strane, to su ti pokloni, inače i ovo vrijeme poklone i darivanja. Po riječima načelnika Miličevića, primarni cilj za 2020. godinu bio je ulaganje sredstava za potrebe obitelji na području općine, a on završava vrlo uspješno. Mislim da je malo vremena da mogu sve ono nabrojati što je odrađeno. Kad je u pitanju 2021. godina, mogu istaći zadovoljstvo da je proračun planiran 61 milijun kuna. Od toga neki 30 i nešto milijuna kuna su projekti koje smo pripremili, spremni smo i evo samo čekamo participirati. Kaotična i pandemijska 2020. godina broji svoje posljednje dane. Među značajnim događajima koji su je obilježili bilo je i svečano otvorenje Vukovarskog vodotornja u listopadu nakon 3,5-godišnje obnove i uređenja. Obnova vodotornja iznosila je 46 milijuna kuna, od kojih je kroz donacije prikupljeno 39 milijuna kuna. Obnovljeni i uređeni vodotoranj izazvao je veliko zanimanje posjetitelja. O vodotornju je govora bilo i na nedavno održanoj posljednjoj sjednici Vukovarskog gradskog vijeća. SDP-ova vijećnica Biljana Gača predložila je da ulaznica za vodotoranj bude besplatna za osobe s prebivalištem u gradu Vukovaru, a gradonačelnik Penava i direktor Vukovarskog vodotornja Darijan Zeko odgovorili su da će besplatan ulaz biti u određenim danima u godini. Vodotoranj je otvoren svakim danom od 9 do 21 sat, no razmatra se da zbog aktualne epidemiološke situacije ponedjeljkom ipak bude zatvoren. Iz tvrtke Vukovarski vodotoranj najavljuju da se pripremaju za narednu godinu uz poslovanje prilagođeno aktualnoj situaciji kako je bilo i u godini na izmaku. Pripremamo se za narednu godinu sukladno epidemiološkim mjerama koje su nam ustupljene od strane Republike Hrvatske civilne zaštite, te samim time sukladno tome smo i prilagodili svoje poslovanje, odnosno poslovanje samog Vukovarskog vodotornja. Približava nam se evo i sama noć muzeja koja najvjerojatnije neće biti u tonu onoga što smo imali kroz prijašnje godine, već surađujemo sa ustanovama koje bi htjele, imaju namjeru organizirati digitalnu posjetu samog Vukovarskog vodotornja i ostalih kulturnih ustanova na području grada Vukovara. Prije same ove epidemiološke situacije počeli smo sa nekim pregovorima sa samim Memorijalnim centrom Domovinskog rata kako bi i sam vodotoranj postao dio terenske nastave koja je u organizaciji, odnosno program je u samoj organizaciji Ministarstva branitelja, no opet kažem kako je korona poremetila sve na globalnoj razini, tako je utjecala i na samo to, ali se nadamo da u budućnosti, odnosno kroz ovu godinu, da će se uspjeti realizirati upravo taj program i kroz posjetu samog Vukovarskog vodotornja.
Na kraju dnevnika donosimo priču o vukovarskim medenjacima. Naime, braniteljska zadruga Medene ruke, koja je pokrenuta prije 10 godina, proizvodi domaći jestivi suvenir medenjak. I to po starom, tajnom receptu. Njihov proizvod poznat je diljem Hrvatske, a sudjelovali su i na sajmovima u inozemstvu. Potražnja je velika, što i ne čudi, kažu i zadruge, jer upravo je ukusni domaći medenjak u raznim božićnim motivima i oblicima prigodan dar dragim osobama u ovo blagdansko doba. Uz koji krug viška po Vukovarskoj gradskoj četvrti Buđak na traženu adresu ipak smo uspjeli stići u pravo vrijeme. Medenjaci taman gotovi. Gospođa Fanika pažljivo ih je izvadila iz pečnice. Ovo nisu bilo kakvi medenjaci, ovi su već naširoko poznati, što zbog svog izgleda, što zbog ukusa. U istinu su posebni, posebnog su i ukusa, a radimo ga po receptu iz 1902. godine, koja je naša jedna članica sačuvala od svoje bake, tako da je on pomalo i tajna. Svi medenjaci se radi, ali nismo još našli nikako da tako neko nešto radi kao što je naš medenjak. Upravo je Fanika, ratnih 90-ih djelatnica saniteta pri 204. brigadi, bila začetnica ideje o autohtonom proizvodu koji bi na najljepši mogući način predstavljao Vukovar. Medenjak, i to u obliku vučedolske golubice ili jerebice, da budemo u potpunosti usuglašeni s povijesnim izvorima. Razmišljala sam šta bi to bilo prigodno za moj grad napraviti nešto što nema nekakav suvenir, ali da bude koristan, da ne bude kao skupljač prašine. Ove domaće jestive suvenire, medenjake, Fanika je uspjela i zaštititi, a nakon golubice krenuli su i drugi motivi. Kako se to mnogima dopalo, onda smo došli u razgovoru na ideju zašto ne bi napravili za svaki grad medenjak sa simbolom toga grada, tako da smo obuhvatili cijelu Hrvatsku. Projekt Medena Hrvatska otvorio je vrata vukovarskom medenjaku na domaćem tlu, ali i inozemnom. Predstavljaju se na sajmovima i događanjima, drže radionice. Stigli su prije par godina i do Skupštine UN-a. Često puta ljudi jednostavno kad nađu na internetu nešto požele, tako da smo mi preko Ministarstva vanjskih poslova bili prije 4-5 godina na glavnoj sjednici zasjedanja Ujedinjenih naroda, gdje smo predstavljali našu zadrugu i naše proizvode. Braniteljska zadruga koja stoji iza vukovarskog medenjaka Medene ruke pokrenute prije 10 godina. Počeli su sa 6, a danas broje 11 članica. Okuplja braniteljice i pripadnike stradalničke populacije, većinom s područja Vukovara. Ovdje u zadruzi su uglavnom sve braniteljice, djeca poginulih, djeca nestalih i supruge invalida. Potražnja je i ovih dana velika, što i ne čudi, kažu i zadruge, jer upravo je ukusni domaći medenjak u raznim božićnim motivima i oblicima prigodan dar dragim osobama u ovo blagdansko doba. Predstavljajući se na mnogim sajmovima ili nekakvim konferencijama, rekli smo da svačiju želju možemo ispuniti. Šta god ko poželi, mi to možemo napraviti. Tako da smo božićnim prigodnim medenjacima napišemo sretan Božić u obliku bora, pahuljice ili ne znam ni anđela. Poseban hit su i ove kućice oslikane u stilu autohtonih kuća Baranje, Slavonije, Dalmacije i drugih hrvatskih regija, kaže nam ova pridružena članica iz Vinkovaca. Tipične hrvatske kuće određenog područja, podneblja naše zemlje, to mi je lijepa priča i zapravo mi je jako lijepa priča, obzirom da sam ja umirovljenik, HRV 80%. Protekli mjeseci nikom nisu bili laki, nova zadruga je ostala na površini. I onako ono njima najvažnije, korona nije poremetila. Bez gubitaka, bez neke velike zarade, u stvari je možda bitnije ovo druženje naše međusobno, koje će nastaviti i u novoj godini. Ostaje samo nadati se da će pandemija usporiti tempo, a onda se zadruga vraća u puni proizvođački pogon. Do tada će brojni sladokusci uživati u medenjacima koji su tijekom ovih blagdana stigli na njihove adrese, a možda uskoro ova domaća slastica stekne i nove obožavatelje. Preporučam se toplo i našem gradonačelniku iz Vinkovaca da naruči nešto. Imamo i Orion. Došli smo do kraja dnevnika, podsjećamo još na vijesti koje su obilježile dan.
Jutro su u Hrvatsku stiglo prvih 9750 doza cjepiva protiv koronavirusa, koje sutra kreće u distribuciju po županijama. Drugi je dan Božića, vjernici slave blagdan Svetog Stjepana prvomučenika. U općini Ivankovo i ovih blagdana podijeljeni poklon paketi najmlađim žiteljima općine. Po riječima načelnika Marka Miličevića, ove su godine prvenstveno bili usmjereni na obitelji i djecu, no realizirani su i drugi projekti. Braniteljska zadruga Medene ruke, koja je pokrenuta prije 10 godina, proizvodi domaći jestivi suvenir medenjak, i to po starom tajnom receptu. Njihov proizvod poznat je diljem Hrvatske, potražnja je velika, posebice u ovo blagdansko doba. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Od ekipe informativnog programa do sutra. Doviđenja.